Bog svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. Evo, mislim da je došlo zapravo vrijeme kada ću vam pokazati kako moj stan izgleda. Naime, prije nego što vam pokažem kako izgleda moj stan, voljela bih reći kako sam prehlađena. Ne, nije to. Voljela bih vam reći da sam u ovom stanu živjela kada sam išla u srednju školu. I mama i ja smo živjeli nekih par godina, zatim smo se odselile i iznajmile ga. Sami znate kad iznajmite stan da vas uglavnom ne dočeka ono stanje kako ste... Stan vas ne dočeka u onom stanju u kojem ste ga ostavili u većini slučajeva i ono zahtjeva zapravo preuređenje. Samim time mama i ja smo htjele da ovaj stan izgleda puno drugačije od onoga kako je izgledao dok smo mi u njemu živjele. Kako ja sad stažiram, odlučila sam se odseliti, vratiti u ovaj stan. Mislim da mi je to bila jedna fenomenalna odluka jer mi fali ta samostalnost koju sam imala dok sam bila u Zagrebu. Ovo što ćete sada sljedeće vidjeti je stan u stanju kakav je bio prije preuređenja. Kada uđete u stan možete vidjeti, blago reći, špajzu, kupaonu, sobu, boravak, moj walk-in closet i kuhinju. Prvo ćemo krenuti s kupaonom, mali pik kako je ona izgledala prije nego što sam ja uredila. Evo, ovako malo. Zatim kuhinja. Ovo je kuhinja koju smo imali i prije. Kuhinja. Potom, vidite hodnik malo sam brza, ali evo da ne dužim. Potom soba. Ovo je moja soba bila prije i ovo je moja soba sada. Znači, to je negdje 12 kvadrata što je meni čisto dovoljno za ono što meni treba. I boravak koji je ogroman, znači prostran. Ovaj laminat smo postavili nedavno. Evo ga, puno boja. I walk-in closet. Trenutno nemam svjetla unutra, žarulja je pregorjela, ali ovo je trenutno stanje. Evo, to je bio stan kako je izgledao prije. Vjerojatno neki od vas si misle, Isuse Bože, već i pri samom pregledu, eto, to je bio stan kako je izgledao dok smo mi došli u njega i prije nego što smo uopće krenuli sa preuređenjem. Eto, kao što vidite iza mene, možete primijetiti da boravak više ne izgleda onako kako je izgledao, već izgleda puno čišće. I voljela bih vam pokazati kako moj stan izgleda sada. Prva promjena koju zapravo možete vidjeti na svim vratima jest ta da su štokovi kao i vrata prebojani u bijelu boju. Mislim da tako djeluju mnogo čišće. Ovdje je špajza kod koje smo promijenili vrata. Neću je otvarati jer još su neke stvari unutra nabacane, tipa napa i to što se treba postaviti. Zatim sljedeća je kupaona kod koje nismo nešto previše mijenjali, ali evo pokazat ću vam ukratko. Vrata su prebojena, imamo nove kvake. Tu nije ništa posebno oko WC, osim što smo mama i ja odlučile prefarbati ovu nekad zelenu cijev i ukloniti od vodokotlića, mislim da je tu cijev koja je virila. Zapravo jedan veliki novitet u kupaoni je ovaj ormarić kupaonski zajedno sa umivaonikom i postoljem ispod. Meni je ono prekrasno jer ja unutra mogu imati, vidite, stvari za njegu kose, to jest za sušenje kose, novitete koje dobijem i koje još nisam koristila. Ovdje se nalaze deterđenti za pranje rublja, četkica za zube, to sve ne moram govoriti, vidite. I naravno ono ima prekrasne odjeljke u kojima vam stane gotovo sve. Mislim, ako je meni stala dobra većina, onda će stati i vama. Kada nije nova, kada je stara i treba joj malo preuređenja,
I zatim smo dodali još perilicu za rublje i to je to što se tiče kupaone. Također, vrijedi spomenuti da smo mama i ja ovarovale sve radijatore u kući, zajedno sa vratima. Hodnik nije ništa posebno, ovo je naša stara vješalica koju smo odlučili ostaviti jer je ona crne boje pa se onako uklapa u taj sivi laminat. Ova slika je iz Kika, meni je ona prekrasna i mislim da taj citat zaista drži vodu. Zatim sljedeće je ovaj ormarić za cipele na kojem sam se odlučila držati ključeve u ovoj prekrasnoj IKEA posudici, sunčane naočale. Zatim pano na kojem su sve razglednice koje mi je ujak poslao i neki prijatelji, te naušnice mislim da možete vidjeti. Dobro, ne moram vam ni upisivati što se nalazi. Jedna starija sličica i opet ja u pijami. Ispričavam se, ali pijama je najudobnija, onak, comfort comes first. Da, to je to, evo, uglavnom nismo ovo mijenjali zapravo u hodniku. Sljedeća na redu je moja soba koju smo mijenjali totalno laminat. Zatim u ovom čošku desnom ovdje možete naći ovu stolicu. Ovu stolicu smo dobile kada smo se uselile u stan. I ta stolica je onako ostala s nama. I odlučila sam jednostavno malo onako prebojati. Ne opet da izgleda toliko novo, već onako da baš se vidi da je bojana. Namjenu za nju još nemam, pa ako imate neku namjenu, slobodno pišite. Krevet smo kupili u Primi. Bio je na akciji zajedno sa podnicom i madracom nekih 3000 kuna. Zatim možete vidjeti radijator, prebojani, cvjetić. Mislim da tu ne moram ništa previše govoriti. Potom moj kozmetički kutak. Evo. This is where the magic happens. To je moj kutak kojeg sam si ja od uvijek željela. Zatim sa moje lijeve strane nalazi se slika od London Eye-a. Ispod nje vješalica sa nekim stvačicama i zatim dolje je komoda, također iz Ikea, na kojoj se nalaze ogledalce koje sam dobila od Ive sa bloga Beauty Corner by Ive, njeno ručno djelo, vazica koju treba ispuniti cvjetićima i moji parfemčići koje koristim, no neću sada o njima. To bi bila soba, znači poprilično je minimalistička, osim što tu treba još jedna slika. Idemo u kuhinju. Kuhinja je, kao što sam rekla, ostala većinom ista, znači onako kako je izgledala, tako sada izgleda, samo što je očišćena. Eto, ništa pretjerano, znači noviteti su blender i par stvari koje sam ja, znači, postavila. I to je to zapravo, ovo je moja kuhinja. Mislim da poprilično lijepo izgleda naspram onoga kako je izgledala prije. Eto, ovo moje mišljenje. I zatim prelazimo u predzadnju prostoriju. To je dnevni boravak koji, kao što možete primijetiti, pri samom ulazu izgleda totalno drugačije. Ono je bomba. Znači, ogromna kutna garnitura sa mojim starim stolićem koji se nalazi u mojoj sobi, koji je također dobio mali makeover. Sličice nikakve još nemamo tu. Na ovaj tu prazan zid, da se udaljim, na ovaj tu prazan zid će ići još jedan okvir sa onako zajedničkim slikama. Zatim sa moje lijeve strane nalazi se vreća za sjedenje koja je uglavnom od moje Kimice kada dođe u posjetu. Ovo dvoje su bile komode, zapravo zidne komode, ili kako god to želite nazvati, koje su meni bile u očuhovoj kući, pa sam se odlučila prefarbati ih i jednostavno ih složiti, zapravo prenamijeniti ih, da bude znači stalak za televizor i da bude jedna polica onako neobična. Na toj polici, evo možete vidjeti, nalazi se moja diploma, svjećnjak iz Ikea, moje 3 omiljene knjige, šalica koju mi je poklonila Mariša sa bloga Ona Love, to je sa portala Ona Voli, sličice sa mamom,
neizbježna kasica koju ne mogu otvoriti i evo, jedan lijepi citat na srcu. Live, love, love. Ova slika mi je isto također jako draga. Ovdje se nalazimo moja mama i ja na moru. Moj 24. rođendan i naravno moja promocija. Mislim da su to 3 onako meni jako drage slike. Evo, nemam vam tu puno što pokazati. I prelazimo u zadnju prostoriju. Mislim da će ova prostorija biti možda biti wow većini cura. Ovo tu je onako tek toliko. Moj kompjuter koji ne koristim. Stvari za teretanu, utezi, tako to. Mamina kožna jakna iz njene mladosti. Ali ono što je najbitnije, ovo je moj walk-in closet. Još uvijek ga treba malo dotjerati, ali mislim da za sada, kao što možete primijetiti, čista ok izgleda. Znači još mu treba malo dotjerivanja. Eto, to je to. Moj stančić. Nadam se da vam se nije vrtilo previše. Eto, pokazala sam vam ukratko svoj stan, jer nisam htjela da ovaj video bude predugačak. I nadam se da vam se sviđa. Htjeli ste ovaj video više od mog kozmetičkog kutka, koji je totalno updatan, totalno, kao što ste mogli primijetiti, izgleda sada drugačije. Tako da, eto, sljedeći video koji bi mogao ići biti će nešto tipa moj kozmetički kutak, ako ste za. Stoga, ostavite mi dolje u komentarima želite li da bude taj video sljedeći ili ipak želite neki make-up tutorial. Do sljedećeg puta, budite mi dobri. Ćao.